basket. Ja sam Iva, jedna sam od voditeljica treninga Aerial Dance-a i bavim se tirolskim vještinama. Bok, ja sam Dario, bavim se strepsima i trapezom u slobodno vrijeme. Bok, ja sam Ana i bavim se cirkuskim akrobacijama. Bok, ja sam Elizabeta. Oni svijet vole promatrati iz obrnute perspektive, osjećati nesputanost i lakoću lebdenja zrakom. Svoje akrobacije vježbaju na različitim zračnim elementima, svili, trapezu, užetu, strepsima i obručima. Za početak se morate popesti na ring, što je najčešće najveći problem polaznicima. Međutim, kad se to savlada, onda možete dalje izvoditi pokrete koje vas mi ovdje učimo, koji su statični, dinamički, imate bacanja, imate ravnoteže. Uglavnom, ideja je da se svi pokreti rade na muziku, da su dakle koreografirani, kako bi to bilo jedan cjelokupni performans. Sve su zračne vještine potekle iz cirkusa. Trapez se smatra majkom svih akrobacija i njime se služe od sredine 19. stoljeća. Sve se one mogu vidjeti u novim cirkusima u kojima više nema životinja, već se istražuju i pokazuju tjelesne mogućnosti čovjeka. I rizik koji uzimate sami, a spremni ste za njega, zapravo nije više ni rizik. Jel ste na neki način osigurani, sigurni u sebe i tako dalje. Ako recimo ne znate voziti auto i sjednete u auto, opasnije nego ako naučite voziti, imate iskustva, tako da je. To je jedan rizik kojeg svakodnevno svi uzimamo, a evo, može se na različite načine interpretirati. Dario je za sad jedini muški akrobat udruge Traumatic Arts. Osim što izvode vratolomije po zračnim elementima, sami ih izrađuju. Tako je za jednu predstavu nastalo Zmajevo jaje. Evo, ja se bavim time isto jedno 6-7 godina i zapravo najviše se bavim zračnim ringom. I zapravo to je sve skupa neki izazov. I kad probate i kad skužite da sa svojim tijelom možete napraviti neke stvari koje ona uopće niste ni očekivali, kad vam ih neko pokaže, i to je stvarno super osjećaj, koliko je ono, to zadovoljavajuće, recimo, kad uspijete visit na glavačke prvo, pa onda kao idući korak visit, ne znam, na jednoj nozi, pa visit na jednoj ruci, pa visit na stopalima, pa se okretat, pa neke skokove radit. Stvarno, ono, je zanimljivo i uzbudljivo. Iako pokreti ovih plesača djeluju lako i fluidno, mnogo je treninga snage, fleksibilnosti, izdržljivosti i ravnoteže potrebno da bi se s lakoćom održavali u zraku. Najvažnije su im snažne ruke, jer ih one uvijek mogu spasiti. Neki ljudi se boje visine, ali jednostavno kada si na svili uvijek si imaš za nešto, se možeš uhvatiti. I znači jednostavno ta nekakva doza adrenalina koja vjerojatno neki više to preferiraju, neki manje. I možda to je jedan korak među razlike među oni koji se bave akrobacijama i oni koji se bave samo plesom. Svoje zračne vratolomije uobličili su u predstavu Flying Heel Cabaret, koju će peti put izvesti u zagrebačkom studiju smijeha 8. i 15. veljače. U njoj možete vidjeti izvedbe na gotovo svim ovim elementima koje ovdje treniramo. I ideja nam je zapravo bila da ti naši treninzi ne budu samo treninga radi, nego da imaju jednu dublju ideju, da možemo pokazati ljudima što mi to sve možemo, što mi to sve učimo, a na jedan zabavan način, komičan način, dakle da to obuhvatimo u cjelokupnoj predstavi. Akrobacijama se mogu baviti svi koji vole uzbuđenja, istraživati i izazivati svoje tjelesne mogućnosti, ali zahtijevaju upornost, redovito vježbanje i entuzijazam. Ako imate hrabrosti gledati na svijet na glavačke, pridružite se zračnim plesačima i poletite zajedno s njima.